Dragi Hrvatice i Hrvati, dragi pravaši i pravašice, dragi hrvatski narode, moramo kazniti lopove, kriminalce, ubojice hrvatskog naroda. Sjetimo se, iako je bio komunizam, imali smo jedno od jačih u Europi brodogradilišta. Imali smo INA-u, prodali su je. Imali smo Telekom, prodali su zlatnu koku koja nosi jaja, a ne treba je hraniti. Dakle, uništili su sve što se moglo uništiti. Stvorili su ogromna bogatstva, 200-300 takozvanih hrvatskih obitelji. Za mene to nisu hrvatske obitelji, za mene su to izdajnici, zlotvori, ništarije hrvatskog naroda. Dakle, ja se sramim takvi ljudi koji se nazivaju Hrvatima, oni su ostali Jugoslaveni, bili Jugoslaveni i ostali Jugoslaveni. Sjetimo samo Josipovića koji je rekao da je njegov čača u pravu što je utirao konja u crkvu u Širokom Brijegu i ubio hrvatske svećenike. Dakle, ko vlada Hrvatskom? Ko je na vlasti? Što čine protiv hrvatskog naroda? Sve čine da unište katoličku crkvu, hrvatski narod i obitelj. Djecu odgajaju protiv obitelji. Djecu uče krivu povijest. Uzmite povijesne knjige, djece. Bila pobuna Srba, nije bila agresija na Hrvatsku. Dakle, dragi hrvatski narode, osvijesti se, imate za koga glasat. Mi vas nećemo izdati i iznevjeriti. Ja se od 60. godine od ispraćaja kardinala Stepinca borim i borit ću se za vjeru i za svoj narod. Dakle, iziđite na izbore, dajte nama glas. Autotorna Hrvatska stranka prava, Dražen Kalminat, neće vas iznevjeriti, neće nas izdati. Progone nas, napade vrše, pokušaju ubojstva, nema što ne rade. Ja vas još jedan put pozdravljam, izađite na izbore i odjavljujem se sa pozdravom za domovinu spremni.